kad su mikrofoni. Treba li vlada ukinuti mjere kao što se kularski nagađa trgovačkim centrima koji nisu dostavili cijene ili onima za koje se utvrdilo da su neopravdano, nepošteno podizali cijene? I treba li kod pomoći građanima gledati na to sad ko ima više, da se ipak manje subvencije za energente, struju, plin, ili treba ostati približno ili jednako svima? Ja ću vam odgovoriti protupitanjem. Ako se svim trgovačkim lancima ne daju te mjere, zaočekivati je da će određeni dizati cijene ili ih držati visokima i neće moći kompenzirati. Hoće li to platiti njihova centrala u Njemačkoj ili će to prevaliti na kupce u Hrvatskoj? Hoće li trošak toga snositi Njemačka ili će trošak toga snositi hrvatski građani? Odgovor je ovo drugo. Odgovor je ovo drugo. Što se tiče listi, pa što niste donijeli zakon? Pa onda ga svi moraju primjenjivati. Nego nekako dobrovoljno uključivanje. Donesi zakon, donesi, dođi u Hrvatski sabor, predloži zakon, donijet ćemo ga, pa glasat ćemo za to, za Boga milo. Pa nismo ludi. To je prvo. Drugo, ako uz nešto hoćete vezati subvencije i potpore, ajmo ih vezati uz nešto korisno. Primjerice, uz zelenu tranziciju. Uz zelenu tranziciju. Uz obvezu da se instaliraju solarne elektrane na krovovima. S jedne strane povećavamo energetsku neovisnost Hrvatske, s druge strane ne ovisimo više toliko o fluktuaciji cijena na međunarodnom tržištu i, što je možda i najbitnije, pomažemo zaštiti okoliša u kojem živimo. Zašto o tome nema govora? Hrvatskoj prijeti kazna zbog toga što ne provodi pravila Europske unije o zelenoj tranziciji. 15. veljače, Europska komisija je od suda Europske unije zatražila da se Hrvatskoj izrekne novčana kazna jer nismo prenijeli direktivu o poticanju i promociji zelene tranzicije i zelene energije. Znači, ne samo da direktnu štetu radimo hrvatskim građanima jer ne provodimo procese zelene tranzicije i ne potičemo u adekvatnoj mjeri instaliranje takvih kapaciteta, nego ćemo za to još platiti i kaznu. Zašto? Ne znam. To je nešto što Plenković mora odgovoriti i njegov Filipović. Zašto nas dovode u tu situaciju? Mi smo pali na predzadnje mjesto u Europskoj uniji u pitanju solarne energije i koliko ju iskorištavamo. Iza nas je Latvija, koja ima nešto malo nepovoljnije klimatske uvjete i nešto malo više oblaka i malo manje sunca nego što ima Hrvatska. Pa i logično da ne može biti toliko efikasna kao i mi. Najpovoljniji dio Njemačke je lošiji kada je solarna energija u pitanju od najnepovoljnijeg dijela Hrvatske. Manje je sunca. Manje je sunčanih sati godišnje. Više iskorištavaju energiju sunca nego Hrvatska. Pa to je potpuno suludo. Zašto? Jer država ne poduzima sve korake koje bi trebala. Rumunjska 600 miliona eura investira. Hrvatska ni blizu. Da, maknuti PDV. Ali onda čekaš mjesecima od HEP-a da možeš prikopčati se na sustav. To je suludo. I cijenu toga ćemo plaćati svi. Kako kroz to što nemamo energiju iz zelenih izvora, tako i kroz činjenicu da ćemo platiti kaznu što je Europska komisija zatražila od suda. Hvala.